dijete rata, rođen u Vinkovcima i živim u Rijeci. Hiperaktivna sam i znatiželjna osoba što me i dalje drži da se bavim breakom, gimnastikom, borilačkim, ostalim plesovima i tjelovježbama. Jednostavno što to duže radim to me više i zanima. Uporan sam i nisam tvrdoglav iako cijenim tuđe mišljenje. U Rijeku sam doselio od 1995. godine i uopće mi nije bilo teško naviknuti se na zrak, no bilo mi je fascinantno vidjeti kako se boje oblaka preljevaju pred nevrijeme, to u Slavoniji ne možete vidjeti. I naravno naviknuti se na to da su moji stari zove barba, to mi je bilo malo čudno dok nisam pitao što u stvari to znači. Prije breaka trenirao sam gimnastiku, što mi je bilo najzanimljivije i najizazovnije od svega što sam probao. 2001. kada sam upisao srednju školu upoznao sam mog prijatelja Antonija Kulić. I znam da je on prvi dan škole odmah pao flip i windmill. To mi je nešto breaka naučio u Njemačkoj, imao je par elemenata za pokazati i počeli smo dijeliti znanje. Veliki odmori i tjelesni su postali školski session doslovno. I počelo vam biti zanimljivije i slobodnije od gimnastike pa sam zagrizao za break. I breakom se bavim već 19 godina. U početku nisam imao neko umjetničko ime, no svaki put kad bi napravio neki flip, breakao, plesao ili nešto, svi bi govorili Super Mario, bilo je Super Mario i na kraju ostalo Super Mario. Da, sjećam se kada je jučer bilo super da se pojavio neko punoljetan i oformio grupu i mjesto gdje se možemo družiti, trenirati, zabavljati. Bilo je lijepo prijeći sa pločica i betona na parket. Sve mene je postalo sve ozbiljnije i ozbiljnije. Ne bih htio nikoga uvrijediti, no nismo imali trenera koji bi nam pokazao neke pokrete i u stvari sam break, pa smo morali učiti jedni od drugih i to je po meni dobra stvar. Zato što stvorili smo neku unikatnost i to je po meni super. Nismo znali da u Hrvatskoj uopće ima break scena, pa smo se iznenadili kada su u posjete došli i Kolarek i Rešetar. A bilo je lijepo družiti se i trenirati svakodnevno. Tu se dogodio naš prvi battle koji nas je zapečatio za break. To je po meni najbolje iskustvo plesa u najkraćem roku. Neko iz ekipe bio je poslije betla, rekao kako sam se nabrijao, sljedeći battle je naš. Sad ćemo trenirati još više i ozbiljnije. Iza sebe imam dosta betlova, nastupa, street showova, raznih natjecanja, suradnji. Upoznali smo se, družili s najboljim breakerima svijeta, kao što su Lilu, LNS, Speedy, Bratim, Pepito, Marcio, Chico, Monir, da ne nabrajam nadalje. No eto, break u Rijeci još živi i neki se dalje bave s tim. A što se tiče ostalih, pokušavam ih nabrijati, šaljem dosta klipova, break pjesama, da i dalje to rade i da ne zaborave ono što smo radili godinama i da dalje baci čar. Ipak break je trenutno najbolja stvar koja mi se dogodila u životu. Scena u Rijeci trenutno ne postoji, sve se svodi na par individua. Natjecanja se daju organizirati, naravno, ali mislim da je malo breakera u državi ostalo. Prije su to bile grupe ljudi, a sada je teško naletiti na neki krug. Taj kanal za mene je samo zabava.
Znači nije samo za tutoriale koje radim zbog toga što ljudi znaju pričati, pitat, gdje mogu malo pogledati i naučiti breakat. A i sami znate da break ne možeš pronaći iza svakog ugla, iako mislim da bi to bilo i jako fora. Danas svako može uzeti mobitel, snimiti i objaviti nešto na YouTube. Naravno da ću nastaviti i pokušati staviti što više materijala i što više toga. A ako budem imao djecu i unuke, moći će gledati kako stari rock. Pa pratim koliko stignem, no nije kao prije 8, 10, 12, 15 godina. Tad je bio stvarno hardcore. Od muzike funk, rap, breakbeatovi, soul, jazz, rock and roll, latin, klasičnu muziku. Pa Rijeka kao grad je zakon što se tiče i ljudi i mjesta. Sviđa mi se pozicija grada što ti je sve nadohvat ruke, možeš ići na kupanje i na skijanje u isto vrijeme. Ima dosta starih objekata koji se daju iskoristiti i napraviti nešto pametno, vidim puno potencijala. A prošao sam cijelu Hrvatsku i po meni Rijeka je njeno srce, B-Boy for life.